Beskršnja pauza vrijedila je za županijske lige, no ne i za treću nogometnu ligu Zapad, čiji pregled kola smo ostali dužni prošlog tjedna. Tako je 19. kolo za istarske predstavnike ponudilo dva međusobna dvoboja, dok su nogometaši Buja otišli na gostovanje u Krk i tamo upisali poraz, bolji su bili domaćini rezultatom 5-2. Brodograditelji su odličnu proljetnu formu nastavili pobjedom protiv kluba iz središnje Istre, završilo je 3-0, dva gola zabio je Raković, a jedan je dodao Giljanović. Zanimljiv susret bio je u Medulinu, a gosti iz Labina pobijedili su 2-3, gol odluke zabio Juričić u 93. minuti utakmice. Između klubova iz Primorsko-goranske županije upisali smo dvije pobjede domaćina istim rezultatom, tako su i Kraljevica i Vinodol slavili 3-0, stradali su pritom Crikvenica, odnosno Senjski Nehaj. Jedini neodlučan rezultat završio je na utakmici u Kostreni, tamošnji Pomorac remizirao je s Napred iz Hrenjina. Okruglo 20. kolo treće nogometne lige Zapad donijelo je istarskim predstavnicima jedan međusobni okršaj, dva domaća dvoboja te jedno gostovanje. Definitivno najzanimljiviji dvoboj kola odigrao se u Labinu. Brodograditelji su imali posjed, no Rudari su strpljivom igrom osigurali 3 boda uz rezultat 2-1. Buje su dočekali treće plasirani Vinodol. Po neugodnoj kiši, obje momčadi morali su se zadovoljiti podjelom bodova u utakmici bez golova. Oslabljena Pazinka dočekala je Kraljevicu, a i Vetac i Žgomba zabili su svaki po jedan gol i tako donijeli svoje momčadi 3 boda. Predstavnik s juga Istre upisao je 13. poraz u prvenstvu, ovog puta kobno je bilo gostovanje u Senju kod Nehaja. Spomenimo još i kako je Pomorac na gostovanju u Crikvenici zabio poker golova te kući otišao s punim pljenom, dok su dva otočka kluba podijelili bodove bez zabijenog gola. Tablicu prvenstva i dalje predvodi Krk, no njegova se bodovna prednost pomalo topi, pa pulski Uljanik zaostaje samo 3 boda. Vinodol je i dalje na trećem mjestu, dok je Rudar pobjedom u ovom kolu došao do 30. boda u prvenstvu. Velika borba vodi se od 5. do 8. mjesta, između kojeg je bodovna razlika samo 3 boda. Tu su se pozicionirali Nehaj, Pomorac, Napred i Kraljevica. Pazinka je pobjedom protiv Kraljevice stigao do 23. boda, te se sada nalazi na 9. mjestu. Istarski predstavnik iz Buja zauzeo je 10. poziciju s 21. bodom. Posljednje tri momčadi su Cres, Crikvenica i Medulin. Uljanik ove sezone pokazuje sjajne partije, a to dokazuje i Raković na vrhu liste strijelaca s 14 pogodaka. Dvojcu Mendrila Tomac tako bježi za 2 gola. Juričić je pogotkom protiv Uljanika došao do 10. prvenstvenog zgoditka. Na 4. su mjestu Jelić, Klenovšek i Smojvir, svi redom iz Krka. Još je 6 kola ostalo do kraja prvenstva, a završnica nam donosi vrlo zanimljive dvoboje. Pazinka će tako na svom stadionu dočekati pretposljednju Crikvenicu, dok će Rudari nakon pobjede protiv Uljanika isto pokušati ponoviti protiv Kraljevice. Brodograditelji se nadaju povratku pobjedama, neće biti lako jer dolazi 5. momčad prvenstva. Istarski dvoboj očekuje nas na Bijeci gdje gostuje ekipa Buja. Od ostalih dvoboja spomenimo susrete Vinodola i Cresa, te Krka i Napred iz Hreljina. Sudar dvije trenutno najbolje istarske momčadi u trećoj nogometnoj ligi skupine Zapad popratilo je s pravom znatan broj gledatelja. Ako vam kažemo da je Rudar od početka sezone na svom terenu imao samo 2 poraza, a da je Uljanik najbolja gostujuća ekipa cijelog prvenstva, onda je jasno zašto je ovo bio pravi nogometni praznik na Zelenicama. Kapetan brodograditelja Sebastian Jokić potegao je u 6. minuti u kazneni prostor Rudara te ubacio oštru loptu koju na vrijeme čisti golja. Igrao se mirno gotovo 30 minuta utakmice, a onda je sjevnula prva ozbiljna prilika za domaćina. Juričić je uspio, pored Giljanovića, ubaciti loptu u peterac Uljanika, a tamo obrana gostiju ne uspijeva očistiti prije udarca Rudana za 1-0. Do kraja poluvremena upisali smo još dvije prilike plavih. U 39. minuti udarac glavom Giljanovića brani Blažina, a samo minutu kasnije Jokić snažno tuče lijevom nogom, ponovno je spreman Blažina na vratima Rudara. Nakon pauze, Uljanikovci su nastavili pritiskati, pa u 48. minuti vidimo još jedan pokušaj Jokića, koji ovog puta ne završava u okviru gola. Na prvu šansu, zeleno-crnih u drugom poluvremenu čekali smo 10 minuta. Kratku kombinaciju golje Juričića uspješno brani Falata. I onda, samo minutu kasnije, u namjeri da očiste loptu iz svog kaznenog prostora, igrači Uljanika rade prekršaj za 11 metara. Precizan je s bijele točke Juričić za svoj 10. pogodak u prvenstvu. Čitaj, čitaj, čitaj.
Saša Kolić potom je sve karte bacio u napad, po 78. minuti gosti kreiraju novu priliku. Jokić dodaje Veličkoviću koji odlično gađa suprotni kut i pogađa stativu, a u ponovljenoj prilici glavom ne uspijeva zabiti Mašović. Naleti Uljanika isplatili su se u 88. minuti. Dovoljno je reći, Topićev top 40 metara, pogledajmo gol ponovno. Mogli su u sudačkoj nadoknadi Uljanikovci stići do boda u ovoj utakmici, ali ipak je nedostalo preciznosti bivšeg igrača Rudara Ivana Giljanovića. Ovom pobjedom zeleno-crni potpuno su se približili vodećoj trojici, pa sada Rudaru Vinodol bježi samo 3 boda. Stoga će Labinjani u idućem kolu protiv Kraljevice morati upisati pobjedu i nadati se posrtaju Vinodola. S druge strane, Uljaniku je ovo prvi poraz u proljetnom dijelu prvenstva, koji unatoč tome drži i dalje visoko drugo mjesto. Lidersku poziciju brodograditelj će u idućem kolu pokušati uhvatiti na svom terenu protiv Buja. Nakon 5 kola novog proljetnog dijela polusezone, našli su se u Bujama istoimeni domaćin i gosti iz Novog Vinodolskog. Vinodol je prepustio Uljaniku drugu poziciju na tablici, pa je u ovoj utakmici morao ići na pobjedu, ne bi li zadržao korak za vodećim Krkom. Međutim, nešto se pipak pita i Buje, ekipu koja na svom terenu pod trenerskom palicom Zorana Miljuša favoritima redovito krade bodove. Nakon kraćih, bezopasnih izleta na polovicu Vinodola, najizgledniju priliku za Buje vidimo u 34. minuti susreta. Udarac Bojića glavom brani Ugrinović, a u ponovljenoj akciji ubacuje Peroša Ugrinović ponovno na pravom mjestu. Odmah potom uslijedio je izbijanje lopte na polovicu Buja, igrači Vinodola ponovno griješe u predaju lopte i Kalizan izbija pred gol gostiju, no obrana u posljednji trenutak sprječava izgledan zgoditak. U drugom poluvremenu mogli smo vidjeti puno agresivniju igru domaćina koji je u 61. minuti kreirao šansu iz slobodnog udarca, a udarac Bojića odlazi tik iznad okvira gola. Igrala se 65. minuta utakmice kada Ibrahimović odlično ubacuje u 16-terac Vinodola, a kombinaciju prema Vukaliću zaustavlja obrana Vinodola. Gosti su najbliže pogotku bili u 75. minuti nakon prizemnog udarca iz daljine, spreman je na takav pokušaj Milanović koji ruku na srce tijekom cijelog susreta i nije imao puno posla. Utakmica je tako, unatoč izglednim šansama, završila bez pobjednika. Ovom su podjelom bodova, momčadi zadržala je dosadašnje pozicije na tablici, a već iduće kolo prilika je za nove bodove. Buježić je tako put Medulina na istarski derbi protiv istoimenog domaćina, dok će Vinodol na svom terenu dočekati Cres u derbiju Primorsko-goranske županije. Pazinka je u ovu polusezonu ušla u naizmjenični niz pobjede i poraza, a to se nastavilo i do utakmice s Kraljevicom. Stoga je u ovom dvoboju trebalo doći do pobjede Pazinke, tim više što na svom terenu ekipa Elisa Brajkovića tradicionalno igra hrabro i često protiv svake momčadi u prvenstvu. S druge strane, Kraljevica je došla puna optimizma nakon pobjede u prošlom kolu protiv Crkvenice, no taj je optimizam ugašen već u uvodnih 15 minuta utakmice. Dobar dan za domaćina naglasio je Prenc u 3. minuti kada sjajno puca, no još bolju reakciju pišemo Sroku. Bravo, Prenc! Minutu kasnije niti Srok nije mogao ništa. Žgomba prolazi pored 3 igrača i potom ubacuje na drugu stativu, a tamo i Vetac zakucava za 1-0. Nismo dugo čekali da se ponovno zatrese mreža Kraljevice. Igrala se 14. minuta utakmice, Pavac proigrava žgombu, a ovaj u stilu najboljih europskih strijelaca pogađa suprotni kut za 2-0. Bivši igrač Fontane mogao je u 26. minuti matirati Skroka na atraktivan način, no ovog puta vratar Kraljevice spreman na takav pokušaj. Prva, ali jedina šansa Kraljevice uslijedila je 10 minuta kasnije preko Znamenčaka koji puca preko gola. Uslijedila je nova prilika domaćina. Solo prodor Iveca završio je udarcem kojeg sjajno brani Srok. Mogla je Pazinka preko Iveca povećati vodstvo, ni u ovoj prilici kao pobjednik izlazi Srok. Dvojbenu situaciju vidjeli smo u 56. minuti, dubinska lopta za žgombu koji kreće sam prema golu, ruši ga Kocijan, ali glavni sudac utakmice daje znak da se igra nastavlja. Još jednu zanimljivu situaciju vidjeli smo u 62. minuti utakmice. Igrač Kraljevice s leđa bez lopte udara Iveca, pomoćni sudac signalizira faul, glavni sudac takav znak zanemaruje, a u nastavku akcije prekršaj Rudele koji zbog toga dobiva drugi žuti karton.
Nakon isključenja Rudele, Kraljevica stišće, u 66. minuti piše mu udarac Mendrile, odlično brani Mendiković. Počasni pogodak mogli su gosti zabiti u sudačkoj nadoknadi kada Znamenčak puca iz daljine, no još jednom sjajna reakcija Mendikovića. Pazinka je ovom pobjedom došla do 23. prvenstvenog boda i 7. pobjede u prvenstvu. Iduće kolo dovodi momčad Crikvenice na gradski stadion u Pazin. S druge strane, Kraljevica je ostala na 25 bodova, dva više upravo od Pazinke, a 21. kolo donosi Kraljevici susret protiv Rudara. Pregled kola četvrte nogometne lige skupine Rijeka otvorit ćemo rezultatima koji su igrani pretprošlog vikenda za vrijeme uskršnje pauze koja je vrijedila samo za županijske lige. Nogometni klubovi iz Istre imali su polovičan uspjeh pa smo tako upisali dvije pobjede i dva poraza. Pobjede su ostvarili Veli Vrh na gostovanju kod Drage, završilo je 0-2 autogolom Kinkele te golom Bakjaca. Pobjedu su također upisali nogometaši Banjola, stradao je Gospić, a igrač utakmice definitivno je bio Andreja Bičak koji je svoj momčad vodio s dva pogotka. Poraze su ostvarili Mladost iz Fažane na gostovanju kod Novalje, završilo je 3-0, te Rovinjski Kanarici u Otočcu gdje je istoimeni domaćin slavio s minimalnih 1-0. Spomenimo i kako je najviše golova pao na susretu Klane i Lokomotive, gosti su slavili s 2:6. Lider prvenstva i u pretprošlom kolu upisao je pobjedu, pao je Omišalj s 0-3, dok je Borac iz Bakra u susjednom derbiju slavio s 0-1 protiv Zameta. Dvadeseto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka bilo je vrlo uspješno za istarske predstavnike. Tako je Fažanska Mladost Olive pokerom golova ispratila Zamet. Rovinj je zadržao korak ka naslovu prvaka pobjedivši Banjole s 2-0. Veliku pobjedu ostvario je i klub Stivolija, ovog puta nastradala je Klana s 3:0. Spomenimo još tri pobjede gostiju u ovom kolu, tako je Omišalj slavio u Bakru rezultatom 2-1, Draga je bila bolja od Gospića s 3-2, dok je Novalja zabila jedan gol više od Lokomotive i uzela 3 boda. Jedina utakmica bez golova bila je ona lidera prvenstva i momčad iz Otočca. Kalubijan je otopio prednost pred svojim pratiteljima, pa su tako Kanarinci došli na samo 2 boda razlike. Još je jedan istarski klub na samom vrhu tablice, tako je Veli Vrh došao do 40. boda u 20 utakmica. Omišalj zaostaje za Pulskom momčadi 2 boda, a potom slijede Lokomotiva i Otočac, dva kluba sa po 30 bodova. Mladost iz Fažane trenutno je 7. na tablici s 27 bodova, jednim više od Novalje te 3 više od Borca. Banjole su zauzele 10. poziciju, pa bježe Dragi na 11. mjestu za 2 boda. Posljednje 3 momčadi su Klana, Zamet i Gospić. Znatnu prednost napravio je u posljednja 3 kola Pičuljan iz Lokomotive, koji sada bježi Antanaskoviću iz Velog Vrha za 7 golova prednosti. Na 3. su mjestu Klapan iz lidera prvenstva te Kovačević iz Drage svaki sa po 10 golova. 21. kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka otvaramo utakmicom Lokomotive i Fažanske Mladosti. Gosti su osvojili 6 bodova u posljednje 3 utakmice, dok Lokomotiva u ovu utakmicu ulazi nakon poraza u prošlom kolu. Velom Vrhu potrebna je pobjeda protiv Novalje kako bi nastavio lov na vodeću dvojku. Drugoplasirani Rovinj odlazi na teško gostovanje kod Drage, koja u posljednjem dvoboju upisala pobjedu, dok će Banjole na svom terenu imati zahtjevan zadatak, dolazi lider prvenstva. U Primorsko-goranskoj županiji susreću se Klana i Gospić, Otočac i Borac te Omišalj i Zamet. Devetnesto kolo prve županijske nogometne lige u Istri donijelo nam je samo jednu pobjedu domaćina, dva remija i tri pobjede gostiju uz nekoliko velikih iznenađenja. Mladost je nakon pobjede u gostima u prošlom kolu, ovog puta nakon Finu dočekala Istru iz Pule, koja je susret riješila s 3 pogotka u prvih pola sata igre. Najveće iznenađenje kola definitivno su priredili igrači Muntića, koji su na Grabrima pobjedili Umag s 2-0. Prvi derbi kola igrao se u Funtani gdje je istoimeni domaćin primio poker golova u svoju mrežu, raspoloženi su bili igrači Damira Buršića i Savičente. Drugi derbi mogli smo pratiti u Žminju, a domaćin je golom Lepinjice u 90. minuti susreta osigurao bod protiv Ližnjana.
Na Rabačkoj Mestali domaći su nogometaši priželjkivali iskupljenje za poraz od 1-10 u prošlom kolu, no primili su dva gola u posljednjim trenucima susreta i nastavili bodovnu sušu ovog puta protiv Iskre. Zaključno, ravnopravan susret gledali smo u Vrsaru, gostovao je Potpićan, a utakmica završila uz po jedan gol na svakoj strani. Uslijed visoke pobjede sa Vicentina u Funtani došlo je do promjene na samom vrhu prvenstvene tablice. Koliko je ravnopravna borba ove sezone za pokal pobjednika govori činjenica da prva dva kluba imaju ne samo jednak broj bodova, već i jednaku gol razliku. Slična situacija je između Žminja i Ližnjana, koji su ovog vikenda remizirali i tako došli do 38. odnosno 35. boda. Porazom od Muntića, Umag je ostao na 34 boda, a slijedi ga Vrsar sa samo 2 boda za ostatka. Sredinu tablice drže Iskra, Istra iz Pule Potpićan te Mladost. Muntić je napravio značajan korak prema ostanku u ligi, a ispadanje, barem za sada, najizglednije prijeti Rapcu i Višnjanu. Mrtva trka koja se vodi na tablici klubova preselila se i na listu strijelaca. Donedavno vodećem dvojcu Umaga, Brombara Jašarević, sada se potpuno priključio i Žminski Žulić. Tako, spomenuta trojka ima 16, 15 odnosno 13 zabijenih golova. Na četvrtom su mjestu Matija Mišan iz Smoljanci Sloboda te Toni Pavić iz Ližnjana. Nekoliko zanimljivih dvoboja očekuje nas u idućem okruglom 20. kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja. Potpićan će na svojoj Dumbrovi ugostiti Rabac, dok će Žminci nakon remija u prošlom kolu na svom terenu ovog puta ugoste kod Iskre. Derbi kola očekuje nas u Ližnjanu gdje se susreću četvrta i druga momčad prvenstva. Novi lideri sa Vicente okreće se dvoboju protiv preporođenog Muntića. Umag će nakon poraza upravo protiv Muntića ovog puta na svom terenu igrati protiv momčadi Saše Lukmana. Pregled idućeg kola zaključujemo najavom dvoboja između Istre iz Pule i Višnjana. Na stadionu u Rapcu istoimeni je domaćin dočekao Iskru. U jesenskom dijelu prvenstva Iskra je svladala Rabac, pa je domaćinu ovo bila dobra prilika da osveti poraz. Međutim, Iskra u tri utakmice do ove ne zna za poraz, pa je domaćin imao izuzetno težak zadatak. Uvodnih 15 minuta proteklo je u mirnom tonu, a onda Rabac kreira prvu šansu na utakmici. Lijep okret Lazarića, pa potom šut završava u samu vratnicu Iskre. Kratkotrajna pauza od 10 minuta bez događaja završena je prvim pogotkom na utakmici. Alić koristi Jurkićevu grešku, izbacuje se na desnu stranu i potom matira Katičića za 0-1. Tribine u Rapcu eruptirale su u 31. minuti, no samo kratkotrajno jer je gol Dobrića poništen zbog prekršaja. Ipak, 10 minuta kasnije, nebeski skok Kosa nitko nije mogao spriječiti, pa domaćina odmor odlazi uz poravnanje rezultata. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju gosti. Odlična kombinacija gostiju iz kornera završava udarcem Mehića, Katičić siguran. Da su korneri slaba strana Rapca, pokazali su gosti u 89. minuti kada Biočić majstorski skreće udarac u mrežu za 1-2. Konačnih Rabac 1, Iskra 3 postavlja u 90. minuti Jurišić nakon što mu je Alić servirao savršenu loptu. Rabac je upisao četvrti poraz u nizu i sada se nalazi na 12. mjestu prvenstvene tablice. Gorak okus poraza pokušat će u idućem kolu isprati na Dumbrovi protiv Potpićna. Iskra će pak nakon ove pobjede puna samopouzdanja ući u susret s treće plasiranim Žminjem. Momčad Istre iz Pule jesenski dio natjecanja završio na 9. mjestu, a u novu polusezonu ušli su s 4 poraza i jednim remijem u posljednjih 5 utakmica, pa je ovo bila prilika da se upiše prva pobjeda u nastavku prvenstva. S druge strane, Saša Lukman je na klupi Mladosti iz Rovinjskog Sela postavio neke nove postulate igre koji se očituju u ljepšem nogometu, no njegova momčad i dalje drži 10. mjesto kao na kraju jesenskog dijela sezone. Prvi gol upisali smo već u 8. minuti utakmice, nakon kratke kombinacije na lijevoj strani terena, savršen ubačaj odsio je na glavi Antonija Bana koji iz prvog udarca ne uspijeva matirati Arnoša, no u ponovljenom pokušaju ipak trese mrežu.
Igrao se svega 2 minute, a Ban stiže do svog drugog pogotka na utakmici. Ovog puta ključna je bila fantastična lopta u prostor za ovog vrsnog strelca. 10 minuta kasnije sve je bilo rješeno. Ilinčić upućuje udarac s ruba 16-terca, a Arnoš ne uspijeva uhvatiti loptu na pravi način. Konačnih Mladost 0, Istra 0-3. Poraz je mogao biti kudi kamo veći da je obrana Mladosti ovu visoku loptu očistila izbijanjem od, ali ne prema golu. Ipak koncentracija je prevladala i mreža je sačuvana. U 56. minuti gosti mijenjaju, a prilikom izlaska iz igre Vitasović pokazuje drugi žuti karton, prvi crveni na utakmici, igraču zeleno-žutik zbog nesportskog ponašanja, odnosno riječi upućenih suparničkoj ekipi. Mladost je pogotku vrlo blizu bila u 68. minuti, dalekometni udarac Ademaja završava na prečki gostiju. Podjela crvenih kartona nastavila se u 72. minuti kada drugi žuti karton dobija strijelac Ilinčić zbog omalovažavanja suparničkih igrača. Nije na odmet spomenuti i kako iz zapisnika proizlazi da se vrijeđeno nastavilo iz tribina i to prema sucu utakmice. Do kraja utakmice upisali smo 2 prilike za zeleno-žute i to obje preko Filipovića. Spomenuti igrač prvo je u 84. minuti pokušao s centra pogoditi gol Mladosti nakon greške Arnoša, da bi potom samo 5 minuta kasnije slično pokušao iz 30 metara od gola. Ostalo je Mladost Istra Pula 0-3. Ovim prvim trobodom ovog proljeća Istra iz Pule došla je do 8. pozicije, dok su mladostaši ostali na 10. mjestu. Iduće kolo ekipu Saše Lukmana vodi na teško gostovanje u Umag, dok će Istra iz Pule bez Bajramija Ilinčića dočekati Višnjan. 19. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja spojilo je Vrsar i Potpićan. Domaćin do ove utakmice na svom terenu još nije upisao niti jedan poraz, a gosti kada ne igraju na Dumbrovi imaju skor od 2 pobjede, 1 neriješeni rezultat te 5 poraza. Upravo zbog toga očekivala se tvrda utakmica koju smo u konačnici i sami dobili. Prva šansa u dvoboju upisujemo za goste. Zelena 13-ica upućuje udarac, odlično brani vratar Vrsara. Selimo na drugu stranu, Matošević šalje loptu za Prolića koji prosljeđuje Pavižiću na šut, no niti ovog puta nema gola. U drugom poluvremenu prvu priliku upisujemo Pavičiću, nakon dodavanja Romića mreža i dalje miruje. Slijedi potom prilika zeleno-crnih. Udarac upućuje Funčić, ništa od gola, kaže obrana Vrsara. Nastavio je Potpićan pritiskati, ovog puta priliku upisujemo Pincinu, ostaje 0-0. I onda domaćin kreće po gol kojeg je sjajno zabio Pavišić u 62. minuti utakmice. Deset minuta kasnije uslijedio je odgovor gostiju. Fornažar pogađa stativu, a odbijanac posprema Funčić za 1-1. Mogao je domaćin uzeti sva 3 boda u ovoj prilici, no gužva ispred vrata Potpićna u konačnici nije završila golom u mreži gostiju. Nakon što je Potpićan u jesenskom dijelu sezone slavio s minimalnih 1-0, Vrsar se tako u ovoj utakmici nije uspio osvetiti za poraz, no i dalje je matematički u igri za naslov prvaka. S druge strane, Potpićan je u posljednjih 5 utakmica upisao 3 poraza i 2 neriješena rezultata, pa mora hitno početi pobjeđivati kako bi pobjegao od neugodne zone donjeg dijela tablice. Kada se susreću 2 ponajbolje momčadi prvenstva, onda je to svakako pravi magnet za brojne gledatelji koji su ovog vikenda bili uz sami teren te uz male ekrane na ovom YouTube kanalu. Statistički najbolja gostujuća momčad prvenstva došla je u Funtanu kod lidera, ne bi li potpuno okrenula utrku za naslov prvaka, a u tome je u konačnici i sama uspjela. Prvu polu priliku upisali smo u 11. minuti utakmice, kada zgotovo polovice terena gosti upućuju na izgled bezopasnu loptu prema vratima Milocanija, koji nakon kratkih problema ipak čuva loptu u svojim rukama. Na prvi pogodak čekali smo samo 13 minuta igre, Mauro Mišan silovito poteže iz daljine, Milocani brani, a odbijanac u mrežu Funtane posprema Matija Mišan. Pokušao je domaćin uzvratiti preko Terlevića koji krade loptu Ivančiću i potom se oslobađa na udarac, no lopta prolazi u samu vratnicu. Imali su veliku priliku crveni u 43. minuti kada pred Tomišića sam izbija Sardelin, ali vratar gostiju pravovremeno izlazi. Gotovo identičnu priliku vidimo na drugoj strani. Mauro Mišan izbija sam pred Milocanija, vara golmana i šalje prizemnu loptu u mrežu za 2-0.
U 50. minuti Emanuel Šegon šalje loptu na drugu stativu, a Valentino Banić nezgodno pada i ne uspjeva poentirati. Nastavila je Funtana pritiskati. Nakon slobodnog udarca, lopta dolazi do Marasa, ali niti ovog puta nema pogotka. Do nova gola na susretu stigli su gosti nakon brzo izvedenog prekršaja na centru terena. Domaća obrana ne reagira najbolje, a to odlično koristi Krajcar za povećanje vodstva. Mogao je Krajcar i do svog drugog pogotka na utakmici u ovoj situaciji, ali Milocani pokazuje da je glavo može obraniti zicere. Konačnih Funtana 0, Smoljanci Sloboda 4 postavlja upravo Krajcar u 81. minuti, a Milocani u ovoj situaciji ruku na srce nije ništa mogao. Ovom su pobjedom sa Vicentini došli do prvog mjesta na tablici, a niz pobjeda ova ekipa krenula još od 14. kola i sada nezaustavljivo napreduje. Iduće kolo za momčadi sa Vicente neće biti nimalo lagano, dolazi pojačani, preporođeni i samopouzdanjem napunjeni Montić. Funtana je u mini krizi, nakon remija u prošlom kolu te poraza u ovom, pali su na drugo mjesto tablice. Ipak priliku za povratak na staze pobjede imaju već ovog vikenda na teškom gostovanju protiv Ližnjana. Poznavatelji županijskog nogometa sjetit će se prošle sezone u kojoj je Montić u proljetnom dijelu prvenstva nanizao veliki broj pobjeda i tako ne samo ostao u ligi nego i stigao do sredine tablice. Kada se ove polosezone to isto najavljivalo, mnogi nisu vjerovali, no u 19. kolu na Grabrima je pao jedan od favorita za naslov prvaka. Prva trećina poluvremena protekla je mirno u međusobnom ispitivanju snaga, a onda je Gračić najavio veliki dan Montića. U ovoj situaciji lopta ipak ne pronalazi okvir gola. Mreže su mirovale sve do kraja poluvremena, kada u sudačkoj nadoknadi Husarić rolicom baca obranu Umaga u jednu stranu i zabija u drugu za 1-0. Drugi dio utakmice bolje otvaraju zeleni. Pavić je nakon ubačaja pokušao prevariti Zuto Crne, no zadnja linija gostiju odlično reagira i iznosi loptu. 5 minuta kasnije prijete gosti. Najbolju priliku na utakmici nije uspio realizirati Babić, Crljenica na vratima Mutića izlazi kao pobjednik. Konačni rezultat u 67. minuti postavlja Jusić nakon što se odlično snašao u 16-tercu Umaga. Ovom pobjedom Montić je pobjegao iz neugodne zone ispadanja i sada ima 13 bodova uz 3 pobjede u posljednje 3 utakmice. Umak će ovu utakmicu pokušati što prije zaboraviti i okrenuti se dvoboju na svom terenu protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Derbi gornjeg dijela tablice, odnosno druge i četvrte momčadi prvenstva, odigrani u Žminju pred stotinja gledatelja, a igrali su ga naravno istoimeni domaćin i Ližnjan. Domaćini su u ovaj susret ušli nakon poraza od Smoljanci Sloboda. S druge strane, Zoran Moravac upisao je u posljednje 4 utakmice prije ove na izmjenično po 2 poraza i 2 pobjede. Izvještaj otvaramo s goditkom u ranoj fazi utakmice. Nepremostivi Marko Lepinjica neobranjivo je poentirao mrežu gostiju udarcem 16 metara. Isti igrač uputio je udarac i u 31. minuti i to u isti dio gola, ovog puta spreman je Percan na vratima bijelih. Prvu šansu za goste pišemo u 43. minuti. Ponajbolji igrač na terenu, Frane Jelinić, u svom karakterističnom prodoru lijevom nogom gađa suprotni kut, no lopta ipak prolazi preko gola. No, kada ne može Jelinić, može Raković u sudačkoj nadoknadi prvog dijela i to s polovice terena. Matiran je tako dalekometnim udarcem Horvat koji je u igru ušao samo 10 minuta ranije. Drugo poluvrijeme otvaramo povećanjem vodstva Ližnjana, a autogol Marka Marića, nažalost, nije snimljen. Ližnjan se time dodatno probudio, pa u 60. minuti nakon obrane Horvata loptu u mrežu ne uspjeva pospremiti Urošević. U 63. minuti susreta glavni sudac sudi izravan udarac 11 metara za Žminj. Odgovornost preuzima Lepinjica koji gađa visoko i pritom pogađa prečku. No isti igrač svoju grešku ispravlja u samoj završnici susreta kada iz prekrasnog slobodnog udarca postavlja konačnih Žminj-Ližnjan 2-2. Ovim remijem, uz pobjedu Smoljanci Sloboda nad Funtanom, Žminj je pao na treće mjesto i sada za liderom prvenstva zaostaje samo jedan bod. Ližnjan je ostao na 4. mjestu i prvo mjesto mu sada bježi 4 boda.
U idućem kolu i jedan i drugi klub imaju zahtjevne utakmice. Žmin će tako put Vineža kod Iskre, dok će Ližnjan na svom terenu igrati protiv drugoplasirane Fontane. Uvijek zanimljiva i atraktivna druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Kaštelirci su nakon dva poraza i dva remija u posljednja četiri kola, ovog puta na pogon Manuela Ferenca pobijedili Petroviju s visokih 5-0. Šest pogodaka palo je u susretu Brtonigle Nova Vas i Buzet, po tri gola zabila je svaka ekipa i tako podijelila bodove. Još jedan remi završio je na susretu Purisa i Vižinade u Svetom Petru u šumi, a gosti su sve do kraja utakmice imali puni pljen kada vrijedan bod svojoj ekipi donosi Franju u 90. minuti utakmice. Dajla je uz hat-trick Krčalića došla do 16. ovosezonske pobjede nad Vodnjanom. Najviše golova palo je na utakmici Kanfanara i Marčane, gosti su bili bolji rezultatom 3:5. Derbi kola odigrao se na Fortinu, vrlo tvrda utakmica i oprezna igra sa obje strane zaključena je podjelom bodova između Štinjana i Jarne Peruški. Dodajmo još i da je dogovorom klubova dvoboj Plomina i Istre i Stara otkazan za neku iduću priliku. Remijem Arne Peruški i Štinjana Dajla se probila na prvo mjesto prvenstvene tablice te sada prvom pratitelju bježi samo jedan bod. Na trećem je mjestu Štinjan koji zaostaje za vodećim dvojcem 4, odnosno 5 bodova. Prošlogodišnji prvak treće županijske nogometne lige skupine Jug iz Marčane pozicionirao se na četvrtom mjestu. Slijede Istra i Stara na petoj poziciji te Vodnjan na šestoj. Kanfanar je u prvenstvo osvojio 22 boda, a to ga je dovelo na polovicu prvenstvene tablice. Slijede Puris, Petrovija, Kaštelir Labinci i Brtonigla Nova Vas, svi klubovi nalazi se unutar 3 boda razlike. Posljednje tri momčadi su Vižinada i Plomin s 11 te Buzet s 9 bodova. Šnur iz Mrčane čvrsto drži prvo mjesto s 35 zabijenih pogodaka, a slijedi ga Matošević iz Dajle s 22. Na trećem su mjestu Krčalić, također iz Dajle, te Vazgeć iz Štinjana. 14 golova zabili su Ferenac, Maksuti i Šistov. Iduće kolo otvaramo susretom devetoplasirane Petrovije i Štinjana. Obje momčadi već su dugo bez pobjede pa će ovo biti prilika vratiti se na prave staze. Kanfanar će nakon dva poraza u nizu treću sreću tražiti protiv drugoplasirane momčadi prvenstva. Derbi kola igra se u Marčani gdje gostuje vodeća Dajla, dok će se u Vodnjanu susresti istoimeni domaćin i Puris. U Vižinadu dolazi 12-plasirana Brtonigla Nova Vas, a derbi začelja igraju Buzet i Plomin. Zaključno, Istra i Stara će na svom terenu bodove pokušati uzeti uvijek neugodnim gostima Kaštelili Labinci. Osad momčadi ovog je vikenda stavilo svoje natjecanje na sjeveru Istre u trećoj županijskoj nogometnoj ligi. Jedini remi u prvenstvu odigrali su igrači Babići i Momjana, završilo je 2-2, a zadnji bod je domaćinu donio Šorgo u 82. minuti utakmice. Marušići su bili favoriti u susretu protiv Livada, a taj su status i opravdali pobjedom od 2-0, zabijali su Mijatović u prvom te Barić u drugom poluvremenu. Dvije su utakmice završile s visokih 7-0. Tako je Dinamo pobjedio Grožnjan Opretalj, tri igrača zabili su dva pogotka, a ona jedan dodao je Goran Reljić. I konačno, Moela nije ništa mogla na gostovanju kod Galeba, kojeg je predvodio Nesimi hat-trickom. Mrtva trka vodi se između Dinama i Momjana, koje dijeli samo jedan bod. Na trećem je mjestu momčad Babići, koja bježi Marušići 4 boda. Galeb se našao na petoj poziciji s 11 bodova, a slijede potom Grožnjan Opretalj s 8 bodova, te Livada i Moela, svaka ekipa sa po 6 bodova. Zanimljivo je istaknuti da je Moela kao posljednja momčad prvenstva dala prvog strijelca lige u osobi Nikice Primorca s 11 golova. No on nije jedini jer mu na ovoj tablici društvo prati i Vidaković iz Dinama. Nesimi iz Galeba se hat-trickom u ovom kolu približio spomenutom dvojcu na samo gol zaostatka. Okruglo 10. kolo na rasporedu je već ovog vikenda, a susreće se sljedeći klubovi. Lider prvenstva igraće na svom terenu protiv petoplasiranog Galeba. Fenjeraš Moela na svom će terenu ugostiti drugoplasiranu momča Dinamo. Grožnjan Opertalj će tražiti pobjedu protiv Marušići, no nešto se ipak pita četvrtu momčad prvenstva koja je u posljednja tri dvoboja skupila 6 bodova. Zaključno, treća momčad prvenstva odlazi u Livade na uvijek zahtjevno gostovanje.
Ovog se vikenda odigralo 13. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug. Domaćini su potpuno podbacili, pa tako nisu uspjeli upisati niti jednu pobjedu, a upisali smo 3 pobjede gostiju te 2 remija. Na igralištu u Galižani gostovao je Valbandon i uzeo 3 boda rezultatom 1:3. U ulozi favorita stigli su momci iz Cementa u Šišan i tu ulogu potvrdili pobjedom od 0:2. Derbi kola odigrao se u Vodnjanu između prve dvije momčadi na tablici, odnosno Peroja i Valdebeka. Pred mnogobrojnom publikom imali smo prilike gledati sjajnu utakmicu koja je završila s jednim pogotkom na svakoj strani. Dragan Načinović odvojio je svoje trupe u Barban i u prvom poluvremenu riješio utakmicu rezultatom 0:2. Konačno, odličnu utakmicu gledali smo i u Manja Dvorcima. Istoimeni domaćin zabio je 2 i primio isto toliko, što znači da ovaj pregled završavamo još jednim remijem. Pogled na tablicu otkriva da nas očekuje vrlo zanimljivih posljednjih 5 kola prvenstva. Peroj i Valdebek, prva i druga momčad prvenstva s jednakim brojem golova, a slijede Valbandon i Raša, koje su se također ponovno uključili u bitku za naslov prvaka s 27 bodova. Na sredini tablice nalaze se Barban s 23 boda, a slijede potom Polet, Galižana, Cement i Manja Dvorci. Posljednji i dalje Fenjeraši i Šišana. Vučetić iz Peroja trenutno je i dalje nedodirljiv na vrhu liste strijelaca sa 17 goditaka, no to ne znači da Širol iz Valdebeka na drugom mjestu ne može pomrsiti račune. Kraljević iz Peroja i Kruškić iz Valbandona nalaze se na trećoj poziciji sa 11 goditaka. 14. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug otvorit će Valbandon i Manja Dvorci u jutarnjem terminu već ovom nedjelju. Polet ne zna za pobjedu već 4 kola u nizu, a priliku za povratak na staze pobjeda imat će protiv Barbana. Nakon teškog susreta s Valdebekom, Perojce ovog vikenda čeka još jedan težak zadatak, gostovanje u Raši. Div iz predgrađa Pule na svom će terenu igrati protiv Fenjeraša Šišana, a imat ćemo priliku vidjeti sudar 7. i 8. momčadi prvenstva, odnosno Cementa i Galižane. Pogled na samu ljestvicu poretka treće županijske nogometne lige u oči dvoboja Peroje Valdebeka sugerirao je da gledamo meč momčadi koje se bore za titulu prvaka. Međutim, ovi timovi gledaju i sebi iza leđa jer opasno prijete Valbandon i Raša, klubovi koji su u pozitivnom nizu pobjeda. Upravo zbog toga i trener Peroja Rudan Saša i trener Valdebeka Premate Denis morali su ići na pobjedu u ovoj utakmici. Prvo smo priliku zato upisali već u 4. minuti, Licardo upućuje nezgodnu loptu u 16-terac Valdebeka, koja je na prvi pogled izgledala kao ubačaj, a potom se čak 2 puta odbila od prečke i završila u gol autu. Nije dugo trebalo na odgovor Valdebeka, Mujkić fenomenalno spušta prsima loptu za Miloševića, koji odmah radi dupli pas, a udarac Mujkića zaustavlja u pravi trenutak odlično postavljeni Brajić. Da i Valdebek ima raspoloženog golmana vidjeli smo u 30. minuti kada Vuzem snažno tuče pod prečku, a Radonji spašava izgledan gol. Do 15-minutnog odmora upisali smo još i ovu priliku Rube u 42. minuti slobodnog udarca, no lopta ne odlazi u okvir gola. Selimo u drugo poluvrijeme, na teren se vraćaju puno motiviranije ekipe, pa tako u 56. minuti Orbanić sudi prekršaj za penal kada Brajić ruši Radolu u situaciji potpuno bezopasnoj za gol Peroja. Takvu priliku najbolje koristi Stefano Širol s 11 metara za svoj 13. prvenstveni pogodak. Perojci potom pojačavaju ritam i vežu 2 prilike. Prvo je Vučetić u 62. minuti glavom pokušao iznenaditi Radonjića u skoku, da bi zatim 6 minuta kasnije prizemnim udarcem bezuspješno pokušao i Kraljević. Mogli su u 75. minuti gosti potpuno šokirati Perojce da je Mujkić iskoristio ovu Rubinu loptu s očima. I ovog puta sjajnu reakciju pišemo Brajiću. Upravo je ta obrana bila ključna za motivaciju igrača u bijelim dresovima jer su potom sve karte bacili u napad, što im se isplaćuje u 80. minuti. Prekršaj na Kraljeviću lukavo, da ne kažemo hladnokrvno, koristi Marin Grebenar i na nepostavljeni živi zid poravnava rezultat na 1:1. Uslijedila je opsada gostujućeg gola, a jedinu pravu priliku upisali smo najboljem strijelcu lige u 87. minuti, spreman je na takav pokušaj Radonjić. Unatoč velikoj želji za 3 boda, ove dvije momčadi morali su se u konačnici pred 300 gledatelja zadovoljiti podjelom bodova. Nastavlja se tako mrtva trka za naslov prvaka, a već iduće kolo bit će nova prilika za obje ekipe da se približe svom snu o ulasku u viši rang natjecanja.